Eto, opet tema izbornih jedinica se aktualizirala. Saborska zastupnica Ivana Kekin mi se pridružila u studiju. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Cijeli niz aktualnih tema, krenimo s ovom zadnjom, izborne jedinice. Dakle, nešto što je predstavljeno kao mišolovka za oporbu. Onda, s druge strane, je tu kriv predsjednik koji namjerno opstruira HDZ. Greška se očito dogodila. I prebačena je u principu na predsjednika Republike i oporbu, da. Mislim, samo da rezimiramo što se dogodilo. HDZ je njihova vladajuća većina je prošli, dakle, je krajem 9. mjeseca, 28. ili koji je bio, izglasala da, zakon, 28. tako je, 28.9. zakon o izbornim jedinicama, jer su to morali, nakon što se 10 godina je Ustavni sud izjavljivao da se taj zakon mora mijenjati i da u Hrvatskoj ne vrijedi svaki glas jednako, u veljači su rekli to morate napraviti do 1.10. jer 1.10. stari zakon prestaje vrijediti. Nakon toga, oni kroje zakon u Šeksovoj kuhinji, do dana današnjeg nam nisu rekli ko je taj zakon pisao, znamo da su Šeks i Ressler, dobro, nisu nam rekli. Dobro, nisu je dobio neki poluodgovor. Ne, dobili su da su to radili službenici iz ministarstva, o čemu da, pričamo. I to nakon što je istekao, ako se ne varam, rok za to da odgovore tko je pisao zakon, jer javnost ima pravo to znati. Nisu poštovali niti jednu preporuku, niti Ustavnog suda, niti Venecijanske komisije, dakle, kako se taj proces treba voditi da bi ljudi vjerovali da će njihov glas zaista vrijediti jednako na izborima. Napravili su novi zakon u kojem i dalje imamo 500.000 glasača više nego što imamo punoljetnih stanovnika. Napravili su novi zakon u kojem su izborne jedinice još luđe nego što su bile, pa tako imamo Kutinu, Pag i Matulje u jednoj izbornoj jedinici. Opisali su nam da su pratili prilikom krojenja izbornih jedinica hrptove planina i korite rijeka. To su izglasali službenici su tako bili naprosto inspirirani i onda su na golu silu, dakle svojim rukama koje imaju, svojih žetončića i vlastitim, izglasali to i ups, zaboravili da predsjednik Republike ima 8 dana da potpiše taj zakon. Predsjednik Republike eto nije reagirao na njihov poziv, što nije čudo, obzirom na to da između ostalog znamo kakvi su odnosi između premijera i predsjednika i znamo da je sam Plenković prije, ja bih rekla, par mjeseci komentirao da nikakva suradnja njemu sa predsjednikom nije potrebna, da je suradnja nužna s normalnim ljudima, bila je neka takva formulacija. Pa evo, sad je dobio natrag o čem je pričao. Nema suradnje. Dobro, dobro gospođo, ali što će se dogoditi? Dakle, ono što će se dogoditi, se samo želim dogoditi. Reći da i nakon toga oni prebacuju odgovornost na oporbu. Dakle, to je šlamperaj. To je diletantizam i ono što je najgore, oni nisu u stanju prihvatiti odgovornost za vlastitu pogrešku. Jeste li vi upali u mišolovku? Pa naravno da nismo upali u mišolovku ako smo ukazali na to da trenutno, dakle, da su zakasnili sa rokom i da nemamo neustavan zakon. Vi želite reći kad su već pogrešili, nisu rekli da pogrešili smo, idemo dalje. Ali treba istaknuti još jednu stvar. Oporba je jasno rekla da će ovaj zakon poslati na procjenu ustavnosti iz razloga što oni nisu poštivali. To sam htjela reći, sad je na potezu Ustavni sud. Da se očituo svemu ovome što ste vi sad Točno, ali mi ne možemo poslati zakon na procjenu ustavnosti dok on ne stupi na snagu. Dakle, na ovaj način, osim što su šlampavi, oni zapravo sužuju taj prostor. Dakle, za oporbu, odnosno za Ustavni sud, odnosno za građane, da čuju da li je uopće, jer mi mislimo da nije, novi zakon kojeg oni donose ustava. Da, to će biti zanimljivo mišljenje Ustavnog suda, ali o tome ćemo dalje. Što se tiče samih političkih događanja, ono što slušamo, ako se ne varam, još od Gospića, mislim da je to prvi put izrečeno u Gospiću, je teza o dvije Hrvatske. Jedna se dijeli na ovu kako vidi premijer i kako vodi svoju vladu i kako vidi Hrvatsku prema politikama koje on kroji. Druga se tiče oporbe. To je tak cjelokupne oporbe. Hrvatska kakvu bi voljela oporba, ona je apsolutno negativna. Čak dio te oporbe proruski nastrojen, pa ćemo se nadovezati na opoziv ministra Gordana Grlića Radmana. Kako vi gledate tu tezu koja se sve više i više ponavlja od dvije Hrvatske? Vidim da su to svi preuzeli, naravno, saborski zastupnici HDZ-a, dio članova oporbe također se na to referira, ali to je postao doslovno mainstream.
Dakle, to je prvi izjavio premijer, tezu dvije Hrvatske. Ja mislim da je generalno ovako u načelu sporno kada premijer jedne zemlje svoju zemlju dijeli na dva dijela, na one koji su s njegovu vodeću vladajuću stranku i na one druge, i da on tu puno toga je samim time rekao. Ali ako on zaista želi da razgovaramo o dvije Hrvatske, ja mislim da mi možemo i to već dugo gledati dvije Hrvatske u smislu da jednu Hrvatsku čini zaista HDZ i oni koji su uz njega vezani, oni koji su uz njega štićeni, pa su to tako ljudi koji mogu nezakonito graditi i istodobno biti šefovi velikih poduzeća poput HEP-a. To su ljudi koji smiju zaboraviti 2 milijuna eura staviti na imovinsku karticu koje su zaradili u monopolskom poslu sa državom. To su ljudi koji imaju po 63 nekretnine. To su ljudi koji su uz Plenkovića i oko Plenkovića, a drugu Hrvatsku čine svi ostali koji svakodnevno se bore za preživljavanje i koji slušaju kako ih Plenković uvjerava da živimo u najboljem od svih svjetova dok nam cijene rastu, a plaće ostaju iste i ne mogu to nadoknaditi. Tako da, kad on govori o dvije Hrvatske, ja bih voljela da građani vide i taj dio. Dakle, tko u ovoj Hrvatskoj dobro živi? To je neki dan komentirala, kad smo već kod Gorana Grlića Radmana, kolegica Benčić, koja je izvukla jedan njegov citat od Gorana Grlića Radmana od prije par godina, gdje on komentirao kako se u Hrvatskoj prekrasno živi, kako je život divan i sretan i kako je on jako zadovoljan. Dobro živi. I ona je rekla, pa to nije čudo. Vama je ova država jako puno dala. Vidimo da mu je toliko dala da je on rekao, znate, život, posao, nisam se sjetio 2 milijuna eura. Pa evo, mene zanima ko u Hrvatskoj to sebi može priuštiti. Da, ali zanimljiv je taj narativ kad smo već kod opoziva ministra vanjskih poslova koji nije otišao ili vrlo rijetko odlazio u meritum, odnosno zašto se traži taj opoziv. Ja sam gledala to sve zajedno. Već se pričalo o tome, opet da vratim na te dvije Hrvatske. Dakle, ili si s nama, ili si protiv nas, ili si za Gordana Grlića Radmana i pro zapadnu Hrvatsku, ili si za ruske politike. To je uključivalo saborske zastupnike, odnosno veći dio saborskih zastupnika koji su uopće zatražili taj opoziv. Pa mislim da je... Ta priča je naprosto postala dominantna u jednom trenutku. Mislim, ta priča je takva zato što je premijer bio u potpunosti bez argumenata. A kojima bi mogao braniti zaista svog ministra. Zašto nije iznosio što je sve dobro Goran Grlić Radman napravio u svom mandatu i zašto se on njega kao ministra ne može odreći? Koje su te njegove nenadoknadive kvalitete da se evo ovakvi propusti kao što su 2 milijuna eura zanemare? No, on to nije radio zato što tih argumenata dakako nema, pa se orijentirao na jalove, ja bih rekla, napade na oporbu. Mislim, ako on izvlači, dakle, on tu tezu gura već mjesecima, a da ju izvlači u situaciji gdje kraj njega sjedi čovjek koji je recitirao poeziju ruskom ministru vanjskih poslova, pa to je stvarno bizarno. Pa kako, mislim, o čem pričamo sad? Dakle, Goran Grlić Radman je taj koji je recitirao nadahnuto poeziju najvišim dužnosnicima Putinovim. Dobro, da, ali ono što je doista bitno je da je ministar vanjskih poslova zaboravio staviti u imovinsku karticu toliko novca i ne samo to. Ne znam je li je stavio. Mislim da ga ni saborska rasprava nije dovela do toga da to ažurira stavi. Mislim tu svoju karticu. Mislim da sam vidjela juče. Tvrdio, mislim, ovo novinarski govorim. Kažem, sad pustimo poeziju da nema veze sa Agroproteinkom i to su sve nekakve važne stvari. Jer ministri i cijela vlada trebali bi biti primjer ostalim građanima kako se ponašati u raznim situacijama. On je 2019. tražio i dobio eksplicitne upute kako da ispuni svoju imovinsku karticu. Potom je više struko javnosti tvrdio da on nema veze s Agroproteinkom. Onda je ispalo da ima 20% dobiti. Da se radi, mi se možemo zapitati da li je ok da netko ko je ministar u vladi istodobno ima 20% dobiti iz firme koja jedina radi sa državom u čijoj je vladi on ministar. Pa. Možemo, ali također ste vi svjesni toga da većina firmi u Hrvatskoj na ovaj ili onaj način posluje s državom. Imamo ali da li boljku, imaju, ali jasno, to je jasno, točno. Ne, da li, ali ovaj pod jedan, tu da. Imamo dva različite. Što je isto problem. To je također vrste, problem, ali ova ima prvo monopol, drugo, njoj je u dobiti ministar.
ministar direktno. Dakle, to je sve skupa, koji onda pritom laže godinama da s tim nema veze i onda tek kad je uhvaćen kaže, joj, ja sam zaboravio. 2 milijuna eura. I očekuje se, mislim, to je ono što je zaista kao stand-up komedija, očekuje se da građani to povjeruju i da zaista kažu, pa da, zapravo je to točno, radi se o proruskoj oporbi koja radi protiv našeg evropskog premijera. Pa mislim, ja mislim da to pas maslom ne bi. Kao i ovu situaciju sa izbornim jedinicama o kojoj smo pričali, gdje je predsjednik kriv i oporba je kriva. Pa to je kao da je Jandroković došao učiteljici i rekao pas mi je pojeo zadaću kad nije napisao zadaću. Evo, na to se sada u posljednje vrijeme svodi njihova argumentacija i napadi na oporbu. Imate li vi osjećaj da evo premijeru smeta što oporba, barem on to tako kaže, ne vidi te dobre i važne velike stvari koje postiga on i njegova vlada? Ja mislim da se premijer osjeća ugroženim, mislim da to možemo vidjeti iz svega što se u posljednje vrijeme događa. Ako baš hoćete, evo neki dan, pa na samom opozivu Gorana Grlića Radmana, mahom HDZ-ovi zastupnici vladajuće većine, prozivali su kolegicu Benčić, koja je istaknula svoju premijersku kandidaturu, da tako kažem, za to što je prodavala petarde kad je radila kao studentica na Božićnom sajmu. Da, htjela sam otvoriti tu temu, kad smo već kod toga. Prvo i vas su prozvali, ako se ne varam, mislim da vas je netko rekao da jeste li upoznati sa svojom dijagnozom. Jesam ja to dobro pohvatala u jednom trenutku? Da, dobro. To je razina rasprave u Saboru. A sad ću to staviti u jedan malo drugi kontekst i želim to samo u tom smjeru komentirati. Dakle, predizborna kampanja, vidimo da će očito biti jako niska i prljava. Mislim, taj komentar gospodina Bačića, na koji gospodin Jandroković nije reagirao, odnosno dao mu je opomenu i naglasio je da je to opomena jer se radilo o replici. Pričamo o ovome upućenom vama za diagnozu. Pričamo o komentaru gdje je kolega Bačić rekao vi ste psihijatrica koja ne prepoznaje ni vlastitu dijagnozu, a kamoli tuđe. Citiram ga. Mislim, ja bih tu htjela istaknuti da je to, da se radi o takvoj stigmatizaciji ljudi sa duševnim oboljenjima, da njega stvarno treba biti stid da se na taj način razgovara u Saboru. To je zaista sramotno. A sram treba biti i predsjednika Sabora koji mu nije dao opomenu za vrijeđanje zastupnice, jer se zaista radi o vrijeđanju. Ok, to je, odnosno zastupnika, dakle o načinu na koji on govori, a i šire javnosti kad govori na taj način, da smatra da su za početak i dijagnoze vrijedljive, a vrijeđa i moju profesiju. Da, više je to više je to toga, ali dobro. Jako dobro. Puno. Ali da, kampanja će očito biti prljava. Mislim, vraćam se na vašu kolegicu Benčić, jer vidim da je to... To je krenulo, ali ono što je problem... Sad nevezano Benčić ili bilo tko drugi, da se odmah razumijemo. Tako je, ali želim reći da jedna stvar je kad oni vrijeđaju. Dakle, na to smo mi navikli, kako da vam kažem, pa ne može mene Bačić uvrijediti. Pa gledamo ko priča, a ne šta se priča, to je broj jedan. Ali veći je problem kada lažu. A to je ono čega će, ja mislim, u ovoj kampanji biti više nego ikada prije. Ja ću vas podsjetiti da smo konkretno mi prošli tu vrstu kampanje u drugom krugu, prije svega izbora za gradonačelnika, kada smo bili u kampanji protiv Miroslava Škore, gdje je to bila kampanja prepuna laži. Ja se sjećam tog osjećaja gdje vi, ako na dnevnoj bazi netko o vama izgovori 30 laži, a za svaku laž vam treba da izgovorite 15 sekundi, a da ju demantirate, treba vam minute i minute da objasnite o čem se radi, to je zaista iscrpljujuće, problematično i ono što je najgore, to šteti demokraciji. To zaista šteti demokraciji. Dakle, kada HDZ-ovi zastupnici izjavljuju da je Sandra Benčić, ne znam, dobila kaznu za to ili da je bila prekršajno gonjena ili šta ja znam, a znaju da lažu, oni namjerno štete demokraciji za vlastitu političku korist. Ali to nisu metode kojima mi bismo svi skupa trebali čuvati demokraciju, neovisno o tome da li nam to ponekad ide ili ne ide na ruku. Ja mislim da će ova kampanja biti puna vrijeđanja. Ponavljam, to je manji problem. Ljudi koji vrijeđaju uvijek previše više o sebi govore. Malo politika. Ali da će biti prepuna laži. I to mislim da će biti ogroman problem, jer mislim da građani u svojim životima, u svojim poslovima, u svojim obavezama zaista će imati teškoća da razlikuju onda što je laž, što je istina. Jer, mislim, pa ne može se cijelo vrijeme, pa ne sjede građani ispred televizije i slušaju naše izjave ko je šta rekao čitavo vrijeme. Mislim da je to ozbiljan problem.
Da. Još dva pitanja evo, na samom kraju. Prvo je, rekli ste, istaknula je kandidaturu da. Jutros je bio gospodin Beljak koji kaže pa nismo mi u tom sustavu da treba dakle, odmah znati tko će biti premijer ili premijerka. Nije on jedini koji je dao takav komentar. Što vi kažete na to? Mi smo uvijek u svakoj kampanji do sada za sve izbore se trudili biti što otvoreniji prema našim biračima. Dakle, da oni koji će zaokružiti možemo jasno znaju kako izlazimo na izbore, koje su nam potencijalne postizborne suradnje, tko nam nikako ne dolazi u obzir i evo na koncu ko je spreman kod nas u slučaju izborne pobjede voditi vladu. Dobro, razmišljate li onda i o predstavljanju ili komuniciranju u nekoj budućnosti neke vlade u sjeni? Dakle, ima vremena za takve stvari. Ono što je bitno... Jer to je taj pa na koncu konca neki hologram je, mislimo da je najvažnije da predstavimo i politike. Dakle, to je ono što prvo ljudi trebaju čuti. Što će se napraviti ako uspijemo doći do vlasti? Generalno, mislimo ono što da je najvažnije što smo rekli. Izlazimo predizborno sami, postizborno želimo surađivati, planiramo surađivati sa svima od centra na lijevo, niti milimetra desno, jer smatramo da se na taj način ne mogu voditi odgovorne politike, niti se može napraviti stabilna i odgovorna vlada. I ona osoba koja nas vodi i koja je za to najkompetentnija i samim time istaknula kandidaturu je kolegica Benjačić. Dobro. I još samo pitanje za kraj. Idete sami, naravno to je poznato. Biće sa tih predizbornih koalicija koje se očito vas ne tiču i razgovora. Dakle, Socijaldemokrati i HSS. Gospodin Beljak je prvo zagovarao, ne znam jesi sjećate toga, jednu veću koaliciju protiv HDZ-a, nevezano za ideološke predznake. Mislim da je on čak tada komentirao isto nešto premijersku kandidaturu, ako dobro pamtim da kad je to... Mislim, dobro, čisto ali, da sad to vratimo. Šta, ovdje sad ne pričamo o njemu osobno, nego o idejama. Da. Dakle, o nekim idejama. Onda je druga ideja bila i još je uvijek na snazi te lijeve koalicije, centar lijevo, SDP, tu još se ne zna što oni planiraju. Mislite li da naprosto ljevica bi imala veće i konkretnije šanse preuzeti odgovornost ako uopće želi da ipak išla zajedničkim snagama van? Pa da to, pa naravno da to ne mislim. Dakle, mi smo ali upravo mislim, evo zato, sad kako se stvari ne, događaju, mi smo upravo znate, zato stvari se mijenjaju iz jeste, ali tjedna mi, u tjedan. Mi smo upravo zato što mislimo. Mislim, ja sam jedan isto to mislila. Tako je. Dakle, mi upravo zato što mislimo da će da je najvažnije biti, da ćemo najlakše ali izvući glasače. Ali pitanje je li cilj uopće bilo preuzeti vlast? Možda je to pitanje pravo biti za vas. Za nas to nije pitanje. Dakle, pa upravo sve što radimo od toga da smo prvi rekli kako idemo, s kim možemo poslije, ko je naš kandidat za premijera, mislim da jasno i glasno pokazujemo da smo spremni i za predizbornu utrku i što je još važnije za ono što slijedi nakon predizborne utrke. Mi smo za preuzimanje odgovornosti itekako spremni. No mi zaista mislimo da je najlakše i najviše motivirajuće za birače koji se moraju izvući na birališta ako želimo konačno maknuti HDZ, da im iskreno kažemo kako mi vidimo. Pa neka i drugi to naprave, pa će glasači najbolje znati koga i kako zaokružiti. A također reći s kim možemo poslije izbora surađivati. Meni dobro. Se čini da je to najbolji recept i iz tog razloga smo kao stranka donijeli takvu odluku. Dobro, i ostajete tako. Gospođo Kehin, hvala na gostovanju. Hvala puno.